Assalamu alaikum, dragi učači Kur'ana. Dobrodošli u naš prvi video ili prvu lekciju u kojoj ćemo se družiti sa teđvidom i unaprijediti svoje učenje Kur'ana Kerima. Danas ćemo obraditi prvu lekciju koju nazivamo waqf ili stajanje prilikom učenja Kur'ana Kerima. Naime, kada učač uči Kur'an Kerim ima potrebu da stane. Nekada stane zbog toga što je kraj ajeta, nekada zato što vidi neki znak koji mu kaže da treba stati na tom mjestu, a nekada zato što mu ponestane dah. Jako je važno da onaj koji staje prilikom učenja Kur'ana da to učini pravilno. Da bismo to učinili pravilno, učač Kur'ana mora obratiti pažnju kako završava riječ na koju želi stati. I tu imamo nekoliko pravila. Prvo pravilo jeste, ako riječ na koju želimo stati završava sa kratkim vokalima e, i, u ili tenvinima un, in, tada stajemo na toj riječi kao da je na njoj sukun. Na primjer, uzmemo riječ khalaqa, završava sa fethom, sa e, na toj riječi stajemo kao da je sukun, khalaqa. Na primjer, kada uzmemo iz Kur'ana Kerima primjer, Alhamdulillahi alladhi khalaqa. Znači, riječ završava sa khalaqa, stali smo khalaqa. Pravilo drugo jeste kada riječ završava sa tenvinom n. Tada stajemo kao da je dugi vokal a. Na primjer, wal adiyati dabha. Dabhan završava, mi stajemo dabha. Uzet ćemo ovih nekoliko primjera iz sure Adiyat. وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا. Sva tri ova primjera sa početka sure Adiyat završavaju sa n, a stali smo kao da je napisan dugi vokal a. Treće pravilo je kada riječ na kojoj stajemo završava sa dugim vokalima. A, i, u, svejedno je. Kada stajemo na toj riječi nema nikakve promjene. Odnosno stajemo onako kako piše. Učimo dugi vokal. Na primjer, riječ amenna završava dugim vokalom a i mi stajemo kao da je dugo a. Kada uzmemo primjer iz Kur'ana Kerima, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا. Dakle, riječ završava sa amenna i mi smo stali kao što piše amenna. I četvrto pravilo koje ćemo spomenuti jeste kada riječ završava sa takozvano okruglo t. To je slovo t koje je nastalo kada smo na slovo h stavili dvije tačkice. Zovemo ga okruglo t. Kada god stajemo na ovom slovu, riječi koja završava sa ovim slovom, stajemo kao da je napisano slovo h sa sukunom, bez obzira koji je znak na njemu. Na primjer, al-qari'atu. Kada stajemo na ovoj riječi, stajemo al-qari'ah. Na primjer, al-qari'ah, mal-qari'ah, wa ma adraka mal-qari'ah. Za više ovakvih primjera i dodatnu vježbu posjetite teđvid.ba, a za dodatni edukativni sadržaj posjetite islamedu.ba.